Slab interes jednog dijela građana Istre gdje je organiziran savjetodavni referendum potvrđuje u biti da stoji iza odluke vlade da je to strateški projekt. Strateški projekt koji sa tehnologijama koje ćemo tamo primijeniti smanjit će emisije nego što imamo danas sa izgradnjom Plomina C, a sa gašenjem Plomina 1 bit će manje emisije štetnih plinova. S druge strane donosi nam 7,5 milijardi kuna investicija, stotine i stotine novih radnih mjesta, hrvatske tvrtke će dobiti poslove, a u konačnici kada Plomin počne graditi smanjit ćemo uvoz električne energije. To je manje više iznos u energetskoj bilanci kao u današnju proizvodnju koju uzimamo iz naših dijela nuklearne elektrane Krško. Znači projekt ide dalje, projekt ima podršku i mislim da ovo potvrđuje da smo malo u jednoj fazi nepotrebnih referenduma gdje se gube energija, vrijeme, novac, a strateške odluke se moraju i trebaju provesti.